Postoje mjesta koja stoljećima naseljavaju kolektivnu maštu, a tu je i Kurdistan, koji tisućljećima naseljava vlastitu kožu, a da ga svijet u potpunosti ne priznaje. Zamislite narod s vlastitim jezikom, s herojima koji pjevaju u svojim pjesmama, s planinama nazvanim po bakama i djedovima, sa zastavom koja se vijori s balkona, ali ne i u Ujedinjenim narodima. Narod koji postoji s tvrdoglavošću koja prkosi političkoj geografiji. Pripremite se zaroniti u malo poznatu kulturu s mnogim zanimljivim aspektima koji će vas sigurno iznenaditi. Zemlja bez zemlje. Prvi put kad sam ušao na kurdski teritorij, nisam prešao granični prijelaz, već iz osjećaja. Bilo je to u selu blizu Diyarbakira, u jugoistočnoj Turskoj. Starac me pozvao da sjednem u sjenu smokve. Stranac si, zar ne? Rekao je na turskom s jakim naglaskom. Onda dobrodošao na mjesto koje svi vide, ali nitko ne prepoznaje. Ponudio mi je čaj u maloj, zakrivljenoj čaši i bez problema mi rekao da je njegova obitelj stoljećima živjela u istoj dolini. Prije nego što su postojale Turska, Sirija ili Irak, već smo bili ovdje. I još smo ovdje. Planine su utočište i simbol. Nisu samo kamen i snijeg. One su sjećanje. U planinama Zagros u Iranu, pastir mi je rekao frazu koju ću kasnije čuti iznova i iznova. Planine nas ne skrivaju, one nas čuvaju. Pokazao mi je špilju u kojoj je, prije nekoliko desetljeća, njegova baka sakrila svoju djecu tijekom napada. Strah ovdje ne ulazi, rekao je. Samo vjetar i naše molitve. Erbil, u iračkom Kurdistanu, mjesto je koje odiše dualnošću. Ima stari grad koji se čini zamrznutim u vremenu, s uličicama koje mirišu na svježe pečeni kruh i začine. I nekoliko metara dalje, stakleni tornjevi koji pokušavaju govoriti o modernosti. Tamo sam upoznala Zaru, mladu studenticu prava. Učim turske, iračke i međunarodne zakone. Ali oni koji su zaista važni su oni nepisani, oni dostojanstva. Na telefonu je čuvala fotografije svog djeda u tradicionalnoj odjeći, pored kurdske zastave. Borio se da bih ja mogla mahati njome bez straha. Još nije sasvim istina, ali svakim danom smo bliže. U selu blizu sirijske granice svjedočila sam vjenčanju koje je trajalo 3 dana. Ples u krugu, pjesme koje su govorile o ljubavi i otporu, te jela dijeljena uz smijeh. Mladeničina baka, s rukama prekrivenim kanom, rekla mi je: svaka proslava je politički čin. Postojimo i slavimo. Ali nije sve slavlje. Tuga također nastanjuje ove krajeve. U tajnoj školi na periferiji turskog grada, djeca od kojih se očekuje da u razredu govore turski uče kurdski poslijepodne šapatom. Njihova učiteljica Delal povjerila mi se: poučavanje vlastitog jezika u tajnosti boli, ali gubitak jezika boli još više. A tu je i dijaspora. Ljudi čija su srca rastrgana između zemlje u kojoj su rođeni i zemlje koja im pruža utočište. Prije nekoliko mjeseci u Istanbulu upoznao sam Dilovana, glazbenika koji svira saz u podzemnoj željeznici. Pjevam na kurdskom, rekao mi je, ne zato što ne znam turski, već zato što je svaka nota tihi krik: ovdje sam. Kurdistan nije samo teritorij, to je stalno pitanje. Kako izgraditi dom kada vam svijet uskraćuje pravo da ga imate? Možda odgovor leži u tim malim gestama, u zajedničkom kruhu, u pjesmama koje se prenose s baka i djedova na unuke, u zastavi diskretno obješenoj na prozoru. Danas, kada se osvrnem, mislim na sve te glasove, te lica, te planine. I razumijem da Kurdistan ne mora biti nacrtan na karti da bi postojao. Postoji u ponosu bake koja kuha po receptu svoje prabake, u djetetu koje nauči novu riječ na svom jeziku, u vatri Nivroza koja obasjava noć. Postoji jer unatoč svemu njegovi ljudi inzistiraju na tome da ga imenuju. A ponekad je imenovanje stvari prvi način da se one stvore. Tko su Kurdi? A sada je vrijeme da razgovaramo o Kurdima. Smiješno je, jer pričati o Kurdima je kao pričati o vjetru koji puše kroz planine između Turske, Iraka, Sirije i Irana. Iako se ne može vidjeti, može se osjetiti u svakom kutku.
Kurdi su narod koji piše svoju povijest tisućljećima, ne u međunarodnim ugovorima, već u kolektivnom sjećanju, u pjesmama koje bake pjevaju dok mije se kruh, u drevnim imenima koja opstaju u dolinama i rijekama, iako ih službene karte ignoriraju. Kurdi tvore kulturu povezanu s nekoliko zemalja. Sjećam se prvog puta kada sam čuo starijeg Kurda kako govori o svom podrijetlu. Bili smo u selu blizu Erbila, pod Bademom u Cvatu. Kažu nam da nemamo državu, rekao je s osmijehom koji je skrivao ponos i umor, ali imamo nešto starije, korijene. Rekao mi je da su mu preci bili Medici, narod koji je naseljavao ove planine prije nego što je Rim postao carstvo. To sam naučio od djeda, ne u školi. U školi su me učili povijesti drugih. Ta veza s prošlošću utjelovljena je u figurama poput Saladina, velikog vođe, koji je ponovno osvojio Jeruzalem u 12. stoljeću. Za svijet je Saladin ime u povijesnim knjigama. Za Kurde je on ogledalo u kojem se odražavaju. Bio je Kurd, kao i mi. Jednom mi je rekao učitelju Sulajmaniji. I to nas podsjeća da nismo uvijek bili promatrači. Imali smo i protagoniste koji su mijenjali tijek povijesti. Ali Saladinova veličina je iznimka, a ne pravilo. Stoljećima su Kurdi živjeli podijeljeni između carstava, osmanskog, perzijskog, a zatim između modernih država koje su ih tretirale kao nespretne manjine. U Diyarbakuru sam upoznao stariju ženu koja mi je to sažela na sljedeći način. Moja baka rođena je pod Osmanlijama, moja majka pod Turcima, a ja sam još uvijek ovdje, govorim istim jezikom kao i oni. Vlade prolaze, mi ostajemo. Taj jezik, kurdski, čini je svakodnevnog otpora. Ima nekoliko dijalekata, kurmanji, sorani, koji zvuče drugačije, ali dijele istu dušu. U kafiću u Kamišliju u Siriji pjesnik mi je recitirao stihove na kurdskom koji su govorili o ljubavi i slobodi. Godinama bi vas pjevanje ovih riječi u javnosti moglo odvesti u zatvor, povjerio se. Ali mi ih i dalje pjevamo, jer narod bez jezika je narod bez duše. Plemenska organizacija bila je i njihova snaga i slabost. U planinama Hakari u Turskoj upoznao sam plemenskog poglavicu koji mi je objasnio: svaki klan je poput stabla. Ako posjećete jedno, ostala ostaju stajati. Ova fragmentacija omogućila im je da se odupru kada su ih carstva pokušala pokoriti, ali je također otežala stvaranje jedinstvene države. Ponekad se borimo među sobom, priznao je, ali kada neprijatelj dođe izvana, ujedinjujemo se. To je kao kamenje u rijeci, odvojeno, ali dio istog korita. Kurdska kultura je skriveno blago. Na vjenčanju na periferiji Kirkuka plesala sam govend, onaj krug u kojem se svi drže za ruke i vrte u ritmu drevne glazbe. Svaki ples je kao pisanje naše povijesti nogama, rekla mi je mlada žena smijući se. Vrtiš se, napreduješ, ali se uvijek vraćaš na istu točku, ono što jesmo. Književnost, posebno usmena književnost, bila je još jedan stup. U udaljenom selu, u planinama Zagros, jedan starac mi je ispričao Epemem Uzin, tragičnu ljubavnu priču koju svi Kurdi znaju. Ovo nisu samo priče, rekao mi je. Oni su poput svjetionika koji nas vode u noći. Podsjećaju nas da ljubav i sloboda vrijede svake cijene. Nevroz, novogodišnji praznik, možda je najsnažniji simbol ovog kulturnog otpora. Slavila sam ga u dolini blizu Duhoka, gdje su tisuće ljudi zapalile lomače koje su obasjale noć. Svaka vatra je poruka, objasnila mi je prijateljica. Govorimo svijetu. Još smo ovdje. Još smo živi i nećemo otići. Danas je kurdska stvarnost složen mozaik. U Iraku imaju autonomiju koja im omogućuje da sami upravljaju, iako s ograničenjima. U Turskoj se represija izmjenjivala s razdobljima otvorenosti. U Siriji su tijekom rata stvorili eksperimente samouprave koji su iznenadili svijet. Kao da nakon stoljeća šutnje konačno možemo govoriti, razmišljao je aktivist u Rojavi. I čak i ako nas ne čuju svi, više ne možemo šutjeti. Ratne rane. Govoriti o Kurdistanu znači čuti odjek rana koje vrijeme nije zacijelilo, jer to praktički znači susresti se s narodom koji na svojim ramenima nosi desetljeća boli i tragedije, ali unatoč tome uvijek pronalazi način da krene naprijed.
Nema sumnje da od planina Turske do ravnica Iraka svaka kurdska obitelj krije priču koja govori o gubitku, borbi i dostojanstvu koje nijedna vojska nije uspjela uništiti. U Turskoj je represija nad Kurdima bila sustavna i brutalna. Sjećam se starije žene u Diyarbakuru koja mi je pokazala izblijedjelu fotografiju svog sina. Odveli su ga 1995. Rekla mi je mirnim glasom, iako su joj ruke drhtale. Nikada nismo znali je li živ ili mrtav. Godinama je samo govorenje kurdskog na ulici moglo značiti zatvorsku kaznu. Tradicionalne pjesme pjevale su se šapatom, vjenčanja su se slavila u tajnosti. Ipak, u svakom domu zabranjeni jezik je živio. Noću, rekla mi je druga žena dok smo kuhale čaj, učila bih svoju djecu riječima koje su me naučili baka i djed. To je bio naš mali čin pobune. PKK se pojavio u tom kontekstu ugnjetavanja, postajući za mnoge jedini glas koji odgovara na državno nasilje. Upoznala sam bivšeg militanta, sada učitelja, koji mi se povjerio: nismo birali oružje po izboru, već zato što je to bio jedini način da nas se čuje. Njegove su oči odražavale težinu onoga što je vidio prijatelje kako umiru, što je zakopao snove pokraj beživotnih tijela. Preko granice, u Iranu, kratkotrajna Mahabadska republika još uvijek lebdi u kolektivnom sjećanju. Starac u gradu koji nosi njegovo ime odveo me je na ono što je nekada bio trg gdje je proglašena republika. Naša se zastava ovdje vijorila 11 mjeseci, rekao je, pokazujući na prazan prostor. Došli su tenkovi, pogubili su naše vođe, ali nisu mogli ubiti ideju. Glas mu je pukao dok se prisjećao kako je kao dijete vidio kako vise tijela onih koji su se usudili sanjati o slobodi. Ali ako postoji jedno mjesto gdje je bol urezana u kurdsku dušu, to je Halabja. Hodanje njegovim ulicama danas je varljivo. Ima tržnica, djece koja se igraju, normalan život, dok ne stanete i poslušate. Preživjeli me pozvao u svoj dom, skromnu zgradu pored mjesta koje je bilo epicentar kemijskog napada. Bio je to dan kao i svaki drugi, prisjetio se. Moja mala sestra se igrala u dvorištu. Odjednom se nebo ispunilo avionima, a počeo je padati plin koji je mirisao na trule jabuke. Otvorio je kovčeg i izvadio ugljenisanu lutku. To je sve što je od nje ostalo. Između 3000 i 5000 ljudi umrlo je u nekoliko sati, u onome što će svijet kasnije prepoznati kao jedan od najgorih zločina protiv čovječanstva. Rat u Siriji otvorio je novo poglavlje patnje i otpora. U Rojavi sam upoznala žene YPG-a koje su se borile protiv islamske države. Jedna od njih, Avesta, jedva 23 godine stara, pokazala mi je fotografiju svoje najbolje prijateljice, koja je pala u bici za Kobane. Nismo se borili samo protiv ISIS-a, objasnila je, već i protiv stoljeća patrijarhata. Svaki put kad bismo pucali, kidali smo lance. Odvela me je do onoga što je ostalo od njezina grada. Zgrade sravnjene s ruševinama, ulice izbrazdane rupama od metaka, i pokazala na obnovljenu školu. Ovdje počinjemo ispočetka. Rat je ostavio puste krajolike diljem Kurdistana. Rat je ostavio bezbrojne gradove duhova, gdje su ostali samo dovratnici, bolnice uništene, a škole pretvorene u improvizirana skloništa. Na primjer, upoznala sam obitelj u kampu za raseljene u blizini tursko-sirijske granice, koja je 3 godine živjela u šatoru. Izgubili smo sve, rekla mi je majka dok je dojila svoju bebu, ali ne i našu odlučnost. Kroz svu tu bol, planine su bile svjedoci i zaštitnici. U udaljenim dolinama Zagrosa upoznala sam pastire koji su vodili svoja stada stazama poznatim samo njima. Tijekom operacije Anfal, rekao mi je jedan, ove su planine spasile moju obitelj. Vojnici se nisu usudili ići predaleko. Za Kurde planine su više od geografije. One su suučesnici u njihovoj borbi, utočište u njihovoj boli, simbol njihove ustrajnosti. Kultura koja se opire. Iako smo već govorili o svim tragedijama koje je ova kultura pretrpjela, čak i izvan ovih sukoba i rana koje su obilježili njezinu povijest, pravi puls Kurdistana kuca u svakodnevnim gestama, u ritualima koji su preživjeli generacije nedaća. Na primjer, sjećam se dolaska u udaljeno selo u planinama Bakur, u jugoistočnoj Turskoj,
gdje me obitelj dočekala kao da sam davno izgubljeni rođak. Sjećam se bake sa svojim naboranim rukama kako mi nudi čaj u maloj, zakrivljenoj čaši. U ovoj kući, rekla je s osmijehom koji joj je obasjao lice, gost dolazi prije sina. To nije bila samo lijepa fraza. Bio je to nepisani zakon kojeg su se svi pridržavali. Čaj, crni i slatki, tihi je svjedok kurdskog života. U svakom domu, u svakom kafiću, na svakom okupljanju prisutan je. U Sulajmaniji sam upoznao starijeg čovjeka koji mi je ispričao kako je tijekom najtežih godina represije njegova obitelj nastavila pripremati čaj svako poslijepodne. To je bio naš način da kažemo da smo još uvijek ovdje, da nismo poraženi. Danas njegovi unuci održavaju tradiciju, a razgovori oko te tople infuzije nastavljaju tkati kolektivno sjećanje. Glazba je još jedan duboki puls ove kulture. U selu blizu iranske granice stigao sam taman na vrijeme za vjenčanje. Glazbenici su svirali tembur i daf, instrumente čiji su tonovi kao da su govorili izravno srcu. Mladi glazbenik mi je objasnio, svaka pjesma priča priču koja nije u službenim knjigama. Govori o našim herojima, našim ljubavima, našoj zemlji. Ove melodije, desetljećima zabranjene na nekim mjestima, prenosile su se s baka i djedova na unuke poput tajnog blaga. Krug govenda, tradicionalnog plesa, možda je najsnažnija slika kurdskog jedinstva. Vidio sam ga na istom vjenčanju. Muškarci i žene svih dobnih skupina drže se za ruke, vrte se uz glazbu, nogama tapkaju drevni ritam. Starija žena me uhvatila za ruku i napravila mi mjesto u krugu. Ovako su plesali moji pradjedovi i pradjedovi, rekla mi je, i ovako će plesati moji unuci. Dok se vrtimo, sjećamo se da smo jedno. Nevroz je proslava koja najbolje utjelovljuje kurdsku dušu. U dolini blizu Duhoka 1000 ljudi zapalilo je lomače koje su obasjale noć. Otac je podigao svog malog sina na ramena da gleda plamen. Ove lomače, objasnio je, su ista poruka koju je poslao kovač Kagua. Još smo ovdje, još smo slobodni, još smo Kurdi. Čak i u vrijeme represije, Nevroz se slavio u tajnosti, u dvorištima i špiljama, pokazujući da se identitet ne može ugasiti dekretom. Tradicionalna odjeća još je jedan čin otpora. U Erbilu sam upoznala mladu dizajnericu koja je spojila uzorke predaka sa suvremenom modom. Svaki komad veza, pokazala mi je, ima značenje. Ovaj predstavlja planine, ovaj drugi sunce naše zastave. Njezine kreacije nisu bile samo odjevni predmeti, bile su to karte identiteta, putevi natrag u sjećanje. Kurdska zastava vijori se s posebnim značenjem gdje god je vidite. U kafiću u Kamišliju stariji muškarac pokazao mi je zastavu koja visi iza pulta. To zlatno sunce, rekao je, nije samo simbol. To je obećanje da će jednog dana svanuti za sve nas. Svaki put kad ga vide, Kurdi se podsjećaju da, čak i ako svijet ne prizna njihovu državu, nisu se odrekli svog identiteta. Zato danas sa sigurnošću mogu reći da je solidarnost cement ovog društva, jer se ona pokazuje u svakodnevnom životu. Sjećam se kako sam u planinskom selu svjedočio susjedima koji su pomagali obitelji obnoviti kuću nakon oluje. Nitko se ovdje ne spašava, objasnio mi je jedan od njih. Preživljavamo jer se brinemo jedni o drugima. Ova nevidljiva mreža podrške bila je ključna u vrijeme rata i raseljavanja. Dijaspora također održava kulturu živom. U Stokholmu sam posjetio Kurdski kulturni centar gdje su djeca koja nikada nisu kročila u Kurdistan učila tradicionalne plesove i pjesme na kurdskom. Naša je dužnost, rekao mi je učitelj, osigurati da ove nove generacije znaju tko su i odakle dolaze. Mirisi dolme i birjanija ispunjavali su zrak, stvarajući prenosivi Kurdistan u dalekim zemljama. Kurdistanski krajolici, ljepota i opasnost. Mnogi se sada pitaju što možete vidjeti putujući Kurdistanom i vrijeme je da odgovorimo na to pitanje. Putovanje Kurdistanom gotovo je kao otvaranje knjige čije su stranice napisali divovi. Nevjerojatno je kako svaki zavoj na cesti otkriva krajolik koji vas čini da se osjećate beznačajno i sretno u isto vrijeme. Planine ovdje nisu jednostavna uzvišenja.
One su tihi svjedoci tisućljeća povijesti. Na primjer, najpoznatije, planine Taurus u Turskoj i Zagros u Iranu, uzdižu se praktički poput prirodnih zidova koji su stoljećima štitili ovaj narod. Kad se usudite popeti se na njih, shvatite da zrak postaje rijedak, cesta se sudara s kamenim zidovima i shvatite zašto Kurdi ponavljaju poput mantre: nemamo prijatelja osim planina. Ali nije sve impozantna visina. U dolinama život se probija s dirljivom tvrdoglavošću. Vidio sam pšenična polja kako se njišu poput zlatnih pokrivača pod suncem koje može biti dobrohotno ujutro, a okrutno u podne. Kurdski poljoprivrednici poznaju te brutalne promjene. Rade od zore, tražeći sklonište kada je vrućina nepodnošljiva i vraćaju se svojim poslovima kada poslije podne donese malo olakšanja. Jedan starac mi je rekao dok smo pili čaj u sjeni smokve: ova zemlja puno traži od nas, ali za uzvrat nam daje identitet. Rijeke su vene ove zemlje. Vidjeti kako se rađaju Tigris i Eufrat znači svjedočiti čudu koje je dalo život cijelim civilizacijama. Njihove kristalne vode kriju izdajničku snagu ispod svoje ljepote. Sjećam se djece koja su se kupala u mirnom dijelu rijeke u blizini sela, dok je njihova majka prala odjeću nizvodno. Učimo poštovati rijeku od malih nogu, rekla mi je. Zna biti ljubazna, ali kada pada kiša u planinama, pretvara se u neukrotivu zvijer. Sjeverne šume su drugi svijet. Kada počnete dublje zalaziti u njih, to je kao da prelazite čarobni prag. Prekrasno je vidjeti svjetlost kako se filtrira kroz lišće drevnih hrastova. Zrak miriše na vlažnu zemlju i smolu, a tišina je toliko duboka da vas gotovo mami da ostanete tamo. Ali nemojte misliti da je sve ružičasto. Ova ljepota krije prave opasnosti. Lokalni vodič me upozorio: ovdje ne hodate sami. Divlje životinje su najmanje važne. Opasnost leži u miniranim područjima iz prošlih ratova. Njegove riječi su me prilično uznemirile. Pomisao da bi pod mojim nogama mogli biti minirani krajolici učinila me vrlo nesigurnom. Sada, ostavljajući šume po strani, sušna područja istoka pokazuju drugu stranu ovog raznolikog teritorija. Tamo se sela pojavljuju poput čuda ustrajnosti, sa svojim kućama od nepečene opeke koje se stapaju s krajolikom. U jednoj od njih žena mi je ponudila svježu vodu i rekla: ovdje svaka kap vode vrijedi više od zlata. Učimo živjeti s dovoljno. Njihov jednostavan, bezbrižan način života natjerao me je da razmišljam o ogromnim razlikama koje vidimo u drugim dijelovima svijeta. Litice i klisure oduzimaju dah. Doslovno. Hodanje rubom ovih provalija test je vrtoglavice i čuđenja. Sreo sam pastira koji je vodio svoje stado stazama koje su izgledale kao da su namijenjene kozama. Moji djedovi i bake naučili su me ovim stazama, rekao mi je. Opasne su, ali spasile su nas od mnogih vojski. Njegove riječi su me natjerale da shvatim da svaka strma litica nije samo geografija. To je povijest otpornosti. Ali to nije sve. Špilje, razasute po tom području, kriju drevne tajne. U jednoj od njih, blizu iračke granice, amaterski arheolog pokazao mi je špiljske crteže koji prikazuju život prije 1000 godina. Ovo dokazuje da smo oduvijek bili ovdje, rekao je ponosno. Ali to nisu sigurna mjesta, jer čak i u tim prirodnim utočištima postoji rizik od iznenadnih klizišta. Kurdske žene. U planinama Kurdistana upoznala sam žene koje nose povijest u svojim rukama. To su žene s rukama koje su odgajale djecu, mjesile kruh, držale oružje i tkale tepihe s istim uzorcima kao i njihove prabake. Na primjer, sjećam se prvog puta kada sam vidjela Zejnab kako stoji u dvorištu svoje kuće od nepečene opeke blizu sirijske granice. Preciznim pokretima mjesila je kruh dok je jutarnje sunce obasjavalo njezine ožiljcima ispunjene i naborane ruke. Svaki trag priča priču, rekla mi je pokazujući mi dlanove. Ovaj je iz vremena kada smo sadili pšenicu, ovaj je iz vremena kada smo morali bježati od bombardiranja, a ovaj, pokazala je na noviji, o učenju korištenja puške kako bih zaštitila svoju obitelj. A za njih je život u tim selima kao da istovremeno živimo u dva svijeta.
Jer s jedne strane imamo tradicije koje se nisu promijenile stoljećima, poput žena koje ustaju prije zore kako bi zapalile vatru, pomule koze i pripremile obroke za taj dan. Iznenađujuće, djevojke već s 12 godina znaju kako se brinuti za cijelu obitelj. No, s druge strane, nešto novo cvjeta. U Zejnabinoj kuhinji, dok je miješala juhu, tihim glasom mi je rekla: kažu da muškarac vlada kućom, ali ja sam ona koja stvarno zna što se događa unutar ovih zidova. Ja odlučujem što ćemo jesti, kako ćemo odgajati djecu, kako ćemo održati naše pjesme i naše priče živima. Tada sam shvatila da u Kurdistanu žene zaista drže uzde. Sve se promijenilo kada sam stigla u Kobane i upoznala Dilana. 27-godišnjak, zapovjednik YPJ-a, s pogledom koji je kao da je previše vidio za svoje godine. Pozvao me da sjednem u ono što je ostalo od uništene kuće. Prvi put kad sam pucala mi je, priznala mi je, nisam osjećala strah, osjećala sam ljutnju. Ljutnju što smo bile prisiljene na ovo. Izvukla je fotografiju svoje jedinice. Mlade djevojke, neke jedva 17 godina stare, u vojnim uniformama i s umornim osmjesima. Ne želimo biti vojnikinje, pojasnila je. Želimo da naše kćeri nikada ne moraju biti. Nešto me natjeralo na razmišljanje, a to je bio moto Džin, Džijan, Azadi, što znači žena, život, sloboda. Čula sam taj moto posvuda i razumjela sam zašto. Čula sam taj moto gdje god sam išla, na primjer na tržnicama gdje žene organiziraju zadruge, u školama gdje djevojčice uče matematiku i ljudska prava, na trgovima gdje se okupljaju kako bi raspravljale o budućnosti svojih zajednica i tako dalje. Moto se uvijek pojavljivao i odlazio. Sjećam se da mi je jedan općinski vijećnik to objasnio na sljedeći način. Ne radi se o tome da žene vladaju muškarcima. Radi se o izgradnji nečeg novog gdje svi imamo glas. Ali nije sve u politici i ratu. Jednog poslijepodneva u Sulajmaniji srela sam skupinu žena koje su dijelile priče i pile čaj. Bile su tamo liječnica, učiteljica, poljoprivrednica i bivša borka. Smijale su se dok su prepričavale kako su ih majke pritiskale da se udaju. Zaručila sam se za rođaka kad sam imala 14 godina, rekla je farmerica. Ali rekla sam im da prvo želim studirati. Na kraju sam se udala za njega, ali to je bila moja odluka. Tijela ovih žena pričaju svoju vlastitu priču. Snažne noge od kilometrima hodanja kroz planine, grube ruke od obrade zemlje, ravna leđa od nošenja odgovornosti. Zovu nas Amazonkama, ironično je komentirala Dilan, ali mi radimo samo ono što moramo. U početku su me žene u selima gledale s nepovjerenjem. Tek nakon nekoliko dana pomaganja u svakodnevnim zadacima, nošenju vode, skupljanju drva za ogrjev, brizi za djecu, stvari su se počele otvarati. Starija žena me uzela za ruku dok me učila plesti. Tvoje ruke rade kao naše, rekla je. A ta jednostavna fraza bila je poput ključa koji je otvarao sva vrata.